Blagdani i sve druge svečane prigode koje su se odvijale ovih dana djelomično su posebni i zbog obilne hrane uz koju se i slavi. Ipak, da bismo u njima uživali bez grižnje savjesti, trebamo paziti kako se hranimo, jer pojedina istraživanja pokazuju da velik broj ljudi za vrijeme blagdana dobije čak 2 do 3 dodatna kilograma. Ponukani tim podacima istraživanja, mi smo odlučili okrenuti priču malo u obrnutom smjeru. Kako je nova godina gotovo stigla, vrijeme je za neke novogodišnje odluke. Junaci naše priče, mladi ljubavni par, Divna i Siniša, donijeli su svoju novogodišnju odluku i odlučili da je sad pravo vrijeme da nešto promijene na sebi. Makeoverom žele ispratiti staru godinu. Svake godine kad dolazi nova godina si govorim da idem napraviti nešto novo, bolje za sebe, pa ne znam, evo kao neka novogodišnja odluka sam se odlučila nešto učiniti za sebe i svoje tijelo. S dečkom sam pričala svojim i on me nagovorio da krenem, isto me i sestra natjerala jer se stalno žalim kako sam se udebljala jer ljeto je završilo, došla je zima pa sam malo počela više jest, pa eto, oni su me natjerali. Nije me niko trebao nagovarati, odlučili smo ja i cura zapravo zajedno da krenemo u ovaj jedan pothvat. Pa evo, neka recimo novogodišnja odluka, da krenemo napokon za ozbiljno. Pratit ćemo njihov napredak, a kako se oni sve više budu približavali cilju, mi ćemo ih bodriti. A njihov cilj je? Pa skinut kile. Od ljeta sam ja nabacila jedno 10 kila, pa valjda to i možda još, ako će ići još više. Zapravo želim izgraditi malo svoje tijelo, pa evo, prije sam isto pokušao, znači nešto u teretani napraviti ovako, ali nikad to nije bilo za ozbiljno, pa evo sad se nadam da će uz pomoć našeg trenera zajedno sa curom da će biti nešto za ozbiljno. Nadam se da ću uspjeti izgurati to do kraja, da neću posustati i da ću dostići do svog cilja. Kroz cijeli makeover pratit će ih Mislav, koji će kao njihov osobni trener biti uvijek tu kao savjetodavac, ali i rame za plakanje kad zagusti. Vrijeme za čuda, napravit ćemo neko čudo. Sve ovisi o njima koliko će oni zapeti zapravo sa prehranom. Znam da će posao teretani biti obavljen kako spada, pod mojim okom, a sad na njima je ostatak vremena da odrađuju svoj posao. Kao što sam rekao, kao što sad znamo, Divna treba smršaviti 10 kila, a Siniša treba dobiti 10 kila, recimo to tako. Kako se na muci poznaju junaci, našim junacima čini se neće biti lako. Mislav im je spremio pravi režim. Divna će ići na dijetu, radit će dosta aerobnog, nekakve kružne treninge će raditi po teretani, ništa prejako, preintenzivno, tek toliko da digne puls i da se to onda na traci kasnije iskoristi. A Siniša će više onako malo bilderski trening, više malo po određenim mišićnim skupinama, nekakav split program, odvojeno mišićne skupine, znači jednu po jednu, puno više će tu biti hrane, ugljikohidrata, pošto on ima jedan brzi ugljikohidratni metabolizam, na kojeg se teško nakupljaju naslage. Mislav je celebrity trener i trenira mnoga zvučna imena naše estrade, kao što je Marko Grubnić, Fani Stipković, pa i naša voditeljica Vjekoslava Bah, a i sam se natječe u bodybuildingu, tako da dobro poznaje put do dobre linije. On će im također savjetovati kako se pravilno hraniti, te što jesti da se rezultati brže pokažu. Bez prehrane nema ništa, jer to ide jedno uz drugo. Znači teretana, prehrana i odmor, naravno, adekvatan. Train, eat, sleep, repeat, tako nešto. To će biti u početku nekakvi treninzi oko 4 puta tjedno, kasnije ćemo povećavati na 5, 6, vidjet ćemo kako će im ići. Idući put svakako budite uz nas, jer ćemo saznati kako napreduju naši junaci, te jesu li bar malčice bliže cilju.